Priče za najmlađe. Laku noć. Prevela Larisa Mravunac, urednica Đurđica Šokota, lektorirala Nives Opačić, za izdavača Živko Šokota, ilustrirala Ana Musenbrok, čita Morena Sinčić. Najbolja baka na svijetu. Mama i tata Bodljić večeras idu sami u kino. Djecu će čuvati baka. Nikola i Katarina jako su uzbuđeni. Prvi put će zaspati bez mame i tate. Tko to zvoni na vratima? O, stigla je najdraža baka. Uđi, bako, raduju se djeca. Dobra večer svima. Djeco, kako ste narasli? Doviđenja. Lijepo se provedite u kinu i ne brinite se za dječicu. Na redu je kupanje. Nemojte toliko prskati, djeco, smoći ćete cijelu kupaonicu. A sada na redu je oblačenje u pidžame i brzo u krevet. Laku noć, djeco, lijepo sanjajte. Bakice, ne možemo zaspati. Hoćeš li se malo poigrati s nama? Djeco, kako to da još niste umorni? Čudi se baka. Ona je već toliko umorna da jedva stoji na nogama. Vrijeme je za spavanje. Pročitat ću vam lijepu priču za laku noć, a onda u krevet. Ipak je najljepše zaspati u bakinu naručju. U gostima kod prijatelja. Medvjedić Uško i vjeverica Lili lijepo su se igrali cijeli dan. Kako bi bilo lijepo kad bismo stalno mogli biti zajedno. Može li Lili prespavati kod nas? Upita Uško mamu. Naravno, ali najprije mora pitati svoje roditelje. Mama vjeverica dopustila je Lili da prespava kod Uška. Pripremit ću ti pidžamu i četkicu za zube. Nemojte ostati predugo budni, dječice, doviknula im je mama vjeverica. Uškova mama pripremila je za Lili košaru za spavanje, ali Lili bi puno više voljela spavati u Uškovu krevetu. Uško i Lili najprije su večerali, a onda su se malo poigrali. Oprali su zube, a zatim su se još dugo igrali skrivača. Lili nikako nije mogla zaspati, pa se ušuljala u Uškov krevet. Sljedećeg jutra Uško je otpratio svoju najbolju prijateljicu kući. Vidimo se uskoro, reče mu Lili. Sutra ti možeš prespavati kod mene. Kakva glupa svađa. Vani pljušti kiša. U toplom domu obitelji Lisičić Filip gradi toranj od kocaka,
a Marta slika vodenim bojicama. Oh, ne! Filip je slučajno prevrnuo čašu s vodom. Martina je slika uništena. Marta je jako ljuta i u bijesu ruši Filipov toranj. Tako ti i treba, uzvikne. Za večerom djeca ne razgovaraju, svatko gleda na svoju stranu. Dok pere zube, Marta ne želi ni pogledati svoga brata. I Filip i Marta tužni su legli u krevet. Kakva glupa svađa! Ali ni on ni ona ne želi popustiti i ispričati se. Marta je ipak prva progovorila. Nemoj se ljutiti, Filipe, sagradit ću ti novi toranj. A ja ću tebi naslikati novu sliku, reče Filip sestrici. Djeca su u času ustala iz kreveta. Kako su samo vrijedna. Gotovo! Marta i Filip presretni su zbog onoga što su napravili i odjednom su jako umorni. Zašto djeca nisu u svojim krevetićima? Zapitali su se sljedećeg jutra mama i tata kad su ih ugledali sretne i zagrljene kako spavaju na podu u dnevnoj sobi. Rođendansko iznenađenje. Mala medvjedica Mrljica sutra slavi rođendan. Jako je uzbuđena i ne može zaspati. Možda bih lakše zaspala uz šalicu topla mlijeka, pomisli. Zašto je u kuhinji uključeno svjetlo? Pomisli Mrljica. Baš čudno da je i tata budan. Što radiš ovdje, Mrljice? Kako to da ne spavaš? Začuđeno je upita tata. Mljac, kako je mlijeko ukusno. Hoćeš li i ti malo, tata? Tata je otpratio Mrljicu u krevet. Pročitao joj je još jednu lijepu priču. Ubrzo su zaspali i Mrljica i tata. Jako rano sljedećeg jutra, dok je Mrljica još spavala, tata se iskrao iz sobe. Mrljica se probudila vesela. Danas slavim rođendan, hura! Roditelji su već bili budni. Kuhinja je bila svečano ukrašena, a Mrljicu su čekali lijepi darovi. Ali ipak se najviše iznenadila kad je ugledala veliku tortu koju je tata priredio samo za nju. Kad ju je samo stigao napraviti. Gdje je Medvjedić? Obitelj Mrkvić sutra putuje u posjet baki. Mama je već pripremila košaru s hranom, a tata sprema sokove u torbu. Paulina želi ponijeti svoju najdražu patkicu, a Oliver svoju najljepšu loptu. Torba je puna, više ništa ne stane u nju, reče tata. Oliveru to nije drago, neće valjda morati otputovati bez svoga medvjedića Miše.
zato ga potajno stavlja u torbu. Sreća moja da je tata zauzet proučavanjem plana puta pa me nije vidio, razmišlja Oliver prije večere. Oliver želi zaspati, ali ne može. Nedostaje mu njegov medvjedić. Gdje li se samo sakrio? Mama i tata posvuda traže medvjedića Mišu. I Paulina se probudila, ali od medvjedića ni traga, ni glasa. Bez brige, Olivere, tražit ćemo ga po svim sobama. Negdje mora biti, tješi ga tata. Ali izgubljen medvjedić nije ni u kuhinji. Kad je ugledao putnu torbu na vrhu stuba, Oliver se sjetio gdje je medvjedić Mišo. Naravno, ondje je gdje ga je on sam tako dobro sakrio. Oliver je presretan. Tata, mogu li sutra ponijeti medvjedića Mišu na put? Upita ga. Naravno, za njega uvijek ima mjesta, odgovori mu tata blago. U obitelji Mrkvić vlada tišina. Djeca mirno spavaju. Oliver već sanja o sutrašnjem putovanju na koje će s njim krenuti i najdraži medvjedić Mišo.